Evo, posebne skupine, Sarajevo, Prešani, Papuma, Vješak, Ivan Verović, Ivan Draganić, Verović od Nagrada za mladost, Ku Prešani, Juraj Papuga i Vito Vješak za fit i Vojko Sarač, Penjanin za Moslavinu iz Kutine. Vojko drži ovdje, Benjamin Vojko Sarač drži drugo mjesto, a to je ovdje sa brojem 313, Ivan Draganić ovdje prolazi na 33 sekunde za Draganića, a Verović predvodi ovu drugu skupinu gdje su nam još i ostali trkači. Cita, gledamo dvoboj ovdje Draganić i Vojko Sarač. Benjamin Vojko Sarač, on je 2014. godište kao i Ku Prešanin, a Draganić je 2011. Čekamo prolaz na 400 metara za Draganića. 70 sekundi, 71 prolazi Sarač, a sada je na trećem mjestu 195. Vito Geršak na trećem mjestu, a čekamo prolaz na 600 metara i ulazak u posljednji krug. Čini se da je završeno natjecanje u bacanju kugle za mlađe kadetkinje dvije kile, tako da će pričekati te rezultate, a gledamo sada veća prednost sada za Draganića. Ulazak u posljednji 200 metara. Benjamin Vojko Sarač, Moslavina, 200 metara do cilja. To je velika prednost, ova prva dva trkača tu se mijenjaju u vodstvu. Na trećem mjestu 195 i 198, to su nam Geršak i Jurek Papuga. I sad da vidimo završnicu Draganića, Ivan Draganić. Član mladosti, 2011. godište u cilju, odličan rezultat za njega, 2.23.36, to je evo više od 10 sekundi bolji rezultat, ali dobro je trčao i Sarač, i on sasvim bolje od ove zadane norme, a da vidimo ovdje sada finiš trkača iz Fita 195, Vito Geršak, tu je odmah stigao Jure Papuga i finiširaju 197, Ku Prešanin i Ivan Verović.